Na Crikveničkoj rivijeri trenutno boravi nešto manje od 16.000 turista, što je za 11% više u odnosu na današnji dan prošle godine. Lepo je, prijatno, prijatni ljudi, dobra su i cena, solidna. Šta kažete, na plaži, čistoću mora? Čisto mora, lepše nego u Grčkoj. Čete doći možda ponovo? Naravno. Koliko dugo ste? 10 dana. Gdje ste odsijeli? Evo ovdje, pravo gore tu. To je neki privatni smješak? Privatno, prijatelj jednih iz Zapotina. Milka Čoruša rodom je iz Kragujevca, a u Crikvenicu je stigla iz Švicarske gdje živi već dugi niz godina. Vidim da imate ovaj prelijepe plaže, dole pogotovo ovaj sitan pjesak za decu, a to je prvo što mogu da kažem, više ne mogu dok ne pogledam dobro, dok ne vidim. Koliko dugo ste? 7 dana. Usporedila nam je i cijene u Hrvatskoj i Švicarskoj. Rekli ste, bili ste u okolnim mjestima prije? Jesmo, Opatija, dole smo godinama išli, Krk, Ičići, Lovran, taj dio dole. I kako vam se to svidjelo? Pa ne bismo dolazili da nije bilo fino. Stvarno je bilo fino. To. Šta kažete na cijene ovdje u Hrvatskoj? Koliko vidim, paprene su, isto ko na zapadu. Evo baš u restoranu, iste, potpuno iste cijene kao tamo, kafa isto kao tamo. To je EU. Da, da. Sad ne znam kako ovaj, vi ovdje koji živite, kako vi živite, ali... Svakako. Svakako, jel da? Mimi i Robert u Crikvenicu dolaze već 20 godina, a ove godine ovdje će provesti 3 do 4 tjedna. Das Essen ist super. Die Auswahl ist enorm. Es ist, man bekommt immer gutes Essen, viel Essen. Aber am besten ist die Mentalität. Also ihr seid alle sehr herzlich, sehr liebevoll, sehr nett, sehr offen. Und wir möchten gar nicht mehr woanders Urlaub machen. Pažnju turista već drugu godinu za redom uvelike privlači panoramski kotač Crikvenica Aj. Ljudi to koriste, atrakcija je u centru Crikvenice, posebno u noćnim satima kada on zasvijetli. Gosti su to dosta dobro prihvatili, prilično često koriste tu uslugu i to je jedan dodatni doživljaj dignut se i promotri centar Crikvenice iz ptičje perspektive. Osim toga, turistima se nude i mnogobrojni izleti brodom na otoke i u okolna mjesta. Nudimo razne izlete, prvenstveno prema otoku Krku, u grad Vrbnik, oko otoka Krka, Krk Ture, imamo panorame, razne ponude za ponuditi s obzirom prema željama gostiju, da li imaju djece, da li nemaju djece i može se zaista razne izlete obaviti ovdje. A ono u čemu se posebno trude na Crikveničkoj rivijeri je sve veći izbor manifestacija. Prva koja slijedi je Sretno selce 8. srpnja. To je jedna tradicijska manifestacija gdje mi našim gostima predstavljamo tradiciju selaca i okolice, ali i cijele Hrvatske. Dakle, tu će oni moći pogledati na koji način se to mlati slama u selcu. Posjetitelje će 29. srpnja zasigurno oduševiti nova manifestacija Moja mala kala, gdje će posjetitelji imati priliku doživjeti Crikvenicu u povijesnom i potpuno drugačijem svjetlu.